Lijep pozdrav poštovani gledatelji, počinje emisija o nacionalnim manjinama Etnikumu u kojoj vam danas nudimo niz zanimljivih tema. Kao što je izložba kolača u Kneževim vinogradima, obilježavanje dana austrijske kulture u Osijeku, razgovor s predsjednikom Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Belog Manastira te dodjela povelja grada Belog Manastira. Svakako ostanite uz Osječku televiziju. U Kneževim vinogradima jedna od aktivnih udruga je već više puta spomenuta mađarska udruga mladeži Herceg Soljuši Mihaj, koja je ovaj put organizirala izložbu kolača. Posjetitelji su mogli uživati u ukusnim slasticama. Lijepi i slasni kolači i torte su se poredale na stolovima u Domu kulture u Kneževim vinogradima. Mađarska udruga organizirala je svoj tradicionalni program izložbu kolača. Mnogi mještani kao i žitelji okolnih mjesta došli su se družiti s mađarskom zajednicom, diviti se njihovim slasticama i kušati ih. Ali ga da tako ljubmert marmo što ne jadik okolo mol točuk mego šutaminki, ali ta što je tarcak solišan. És akár kevesen is vagyunk, de azért ilyenkor mindig összeszedelődzünk, és egybe tartunk, úgyhogy igazán semmi probléma nélkül megszerveztük. Remélem, ma jó, és sikerül a végén. 25 szorgalmas asszony sütött Hercegszőlősről, és vannak vendégek is Csúzáról, akik sütöttek. Körülbelül 40 féle kolácsot lehet máma próbálni. Úgy hiszem, hogy az, aki ma ide akar jönni, az biztos otthon nem evett kalácsot ma, és minden évben az utolsó darabig elfogyik. Úgy hiszem, hogy úgy lesz ebbe az évben is. I ovom prigodom doboštorta je bila hit i najtraženija slastica. Žene su se zaista potrudile ponuditi ono najslađe. Imamo negdje oko 10 torti, uglavnom prevladavaju dobošice, što su prava mađarska tradicija. Bez dobošice ništa. Da li je to i prilika da se neki recepti razmijene između žena? Naravno, imamo dvije jako dobre prijateljice iz Suze, koje eto, su poznate po dobošicama i sad će one izmijeniti recepte. Imamo i novi recepata koje će dati jedna drugoj, nadam se, da će se družiti. I da će se naši mještani odazvati, evo donačelnik nam je stigao, prema tome nadam se da ćemo se dobro zabaviti. Organizatori su bili zadovoljni posjećenošću, a gosti su bili zadovoljni gostoprimstvom. Kako vam se sviđaju kolači? Pa dobro se mi sviđaju, ali... Slatke? Jesu. Nisu još alke bit. Koliko ste vrsta kušali? Sad mi je drugi kolač, ne sad na redu. A koliko ćete još kušati? Ne, probat ću, koliko bi ne mogu. Hoćete nositi možda i kući da obitelj proba? Neću nositi ništa. Nagyon szépek, így első ránézés, és ez a dobostorta, amit most próbálok, nagyon-nagyon finom, szép, vékonyak a lapok, tényleg első osztályú, akár kikészítette, nem tudom kikészítette, de nagyon-nagyon finomak. Többit meg majd lassan kóstolgatjuk, és akkor tudom csak véleményezni. Így első ránézésen nagyon szépek, elnézést, de még a számban van a dobostorta íze, összeszaladt a nyár a számba. És különben hány féle fajtát tud egyszerre megkóstolni az ember? Hát szerintem, ha hideg vízzel és csak kóstol egy falatot, akkor egy 10-12 félét biztos. Hát annál többet már nem hiszem, mert az eltölt az édes. Jó, én nagyon sokat megtok. Ügyesek a menyecskék, és finom tortákat csináltak, kolácsokat, úgyhogy érdemes volt eljönni egy kicsit beszélgetni, és meg kolácsot is próbálni. Mit szeret jobban, a süteményt vagy a tortát? A tortát. Még akarnák mondani, hogy mit, de azt nem mondom meg. Általában el szoktak látogatni ilyen süteménykiállításokra? Szoktunk menni. Voltam Kőve is, Sepsén is. Szoktunk menni kiállításra. És jó ötletnek tartják, hogy az asszonyok ilyet szerveznek? Hát jó, ez nagyon jó, hogy így szervezik. Legalább beszélgetünk. Én is már idősek vagyunk, nem is nagyon találkozunk beszélgetni. Így beszélgetünk legalább van kicsit, mert a régi ismerősökkel, mert minden találkozunk és beszélgetünk.
Ljubitelji slatkoga željni su takvih događanja i nikada se ne zasite izložbi koje mogu i kušati. U Osijeku su osmi put održani Dani austrijske kulture u organizaciji Austrijskog kulturnog foruma u Zagrebu u suradnji s Austrijskom čitaonicom Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. U sklopu višednevne manifestacije na Filozofskom fakultetu u Osijeku predstavljen je život carice Marije Terezije. Povodom 300. godišnjice rođenja Marije Terezije, bečki povjesničar umjetnosti i kulture Hannes Etzel Storfer, zajedno sa studentima Filozofskog fakulteta u Osijeku, kroz čitanje i scensku izvedbu predstavio je privatnu stranu carice Marije Terezije. Iznosili su se istješci iz caricinih pisama, razmišljanja suvremenika i citati tadašnjeg dnevnog tiska. Ovo predavanje je bilo zapravo predavanje o njezinu privatnom životu. Dakle, ona je sve što uglavnom o njoj znamo se više bazira na ono političko i kulturalno, a ovo je bilo predavanje koje je uz uprizorenje studenata odsjeka za njemački jezik i književnost bilo zapravo prikaz njezina privatnog života, njezine djece, njezinih svih muževa koje je imala, njezinog načina kako je provodila dakle život u svoje slobodno i privatno vrijeme. Na ovoj manifestaciji publika se pobliže upoznala s dvorskim životom u 18. stoljeću. 2017. godina je godina obljetnica 300. godine rođenja Marije Terezije i povodom toga smo zapravo na neki način htjeli obilježiti i ovu godinu kulture koja je hrvatsko-austrijska poveznica, hrvatsko-austrijska godina. Marija Terezija je nešto što imamo zajedničko i u tom smislu smo htjeli to kulturno nasljeđe malo dovesti i ovdje. Čitanje i scenska izvedba odvijala se na njemačkom jeziku sa simultanim prijevodom, a veliku potporu u čitanju dao je predavač, bečki povjesničar, što je još više doprinijelo autentičnosti izvedbe. Najzanimljivije je taj nekakav vrlo, vrlo ironičan stav same carice, o kojoj zapravo povijesne knjige nam ništa ne govore i ništa nam ne kažu, a zapravo se vide iz njenih spisa, dakle iz njenih dopisa, iz njenih pisama, i to je ono što smo imali priliku i ovdje vidjeti. Studenti su čitali iz pisama, iz njene korespondencije, njene izjave, izjave njenih bližnjih ili ostalih nekakvih članova dvora, gdje zapravo se vidi ta neki humor osobni, neka osobna razina koje hladnje činjenice ne mogu kao takve prenijeti. Organizatori su u suradnji s mnogim ustanovama i ovaj puta manifestaciju digli na visoku razinu. Već sad osmu godinu za redom Austrijska čitaonica u suradnji sa ostalim ustanovama kulturi grada Osijeka, a pod pokroviteljstvom Austrijskog kulturnog foruma iz Zagreba, organizira Dane austrijske kulture u Osijeku, koji su zaista jedna kvalitetna i mogu reći vrhunska manifestacija očuvanja austrijskog kulturnog nasljeđa, ali i promoviranja suvremene austrijske kulture na području grada Osijeka. Mladi studenti uživali su u svojim ulogama. Kakav je bio osjećaj glumiti Mariju Tereziju? Zapravo veliki izazov, ali vrlo zanimljivo smo to radili kroz sve ove probe koje smo imali zadnjih tjedana. Najveći problem je bilo ustat se i vikat, rodilo se muško i sve to, ali mislim da smo to sve obavili kako treba. Usprkos maloj brojnosti, austrijska nacionalna manjina svojom aktivnošću ipak vjerno čuva identitet. Prema zadnjem popisu iz 2011. godine na području Osječko-baranjske županije oko 0,3% stanovništva su oni koji se izjašnjavaju kao Austrijanci. Naravno, taj broj je veći, samo zavisi kako se ljudi izjašnjavaju. E sad, i jedan je problem, odnosno veliki problem, što su Austrijanci i Njemci jedina nacionalna manjina na prostoru i Republike Hrvatske i bivše Jugoslavije koji ne govore svojim materinskim jezikom, zbog naravno poznatih okolnosti koje su se zbivale nakon Drugog svjetskog rata. Marija Terezija, češka i ugarsko-hrvatska kraljica, austrijska nadvojvotkinja te prva i jedina žena koja je vladala Habsburškom monarhijom, ostaće kultna ličnost kako u Austriji, tako i u Hrvatskoj. U Belom Manastiru, gradu gdje glede različitih pripadnika nacionalnih manjina, živi uzrečica "Različitost je bogatstvo". Ovaj puta smo posjetili srpsku nacionalnu manjinu. Razgovarali smo s predsjednikom vijeća srpske nacionalne manjine o aktivnostima i životu njihove zajednice. Posjetili smo zamjenika gradonačelnika grada Belog Manastira, gospodina
Predraga Stojanovića, koji je ujedno i predsjednik Vijeća Srpske nacionalne manjine u gradu Belom Manastiru. Gospodine Stojanoviću, dobar dan. Dobar dan vama i vašoj ekipi. Eto, pa onda ukratko nam predstavite Vijeće Srpske nacionalne manjine, otkad djelujete i kako ste organizirani? Vijeće djeluje od samih početaka, nakon što je usvojen Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, koji je u stvari bio osnov da se mogu u pravni sistem Republike Hrvatske uvesti nove institucije, a to su Vijeća nacionalnih manjina i predstavnici. Znači, od 2003. godine je prvi saziv Vijeća. Što znači da ako pozicioniramo negde ovaj trenutak u odnosu na prvu godinu, to je druga polovina četvrtog saziva Vijeća ovog trenutka traje. Znači, mi smo do sada imali praktično 4 vijeća. Prvi počeci su bili, pa i nešto i u drugom dijelu, posvećeno prvenstveno edukaciji članova vijeća, s obzirom da su to bile nove institucije i trebalo ih je educirati u smislu nadležnosti, prava, mogućnosti i samog rada vijeća, koja je to razlika u odnosu na civilne udruge, odnosno društvene organizacije. To je naravno i urađeno i mislim da mi sad kao vijeće dosta solidno funkcionišemo, a posebno to govorim s aspekta aktivnosti koje tokom godine provodimo. A koje su to aktivnosti? Aktivnosti su brojne, ne znam da li ću imati dovoljno vremena u vašoj emisiji da ih nabrojim, ali počinjemo ono što je prioritetno i čemu smo posvećeni, a mislim da je to slučaj i sa drugim vijećima, to je rad sa mladima. Najviše pažnje posvećujemo radu sa mladima, pa evo, pre dva dana smo održali i svečanu sjednicu vijeća koju svake godine održavamo povodom praznika slave vijeća Svetog Arhangela Mihajla. Na tim svečanim sjednicama svake godine i nagrađujemo učenike koji su u prethodnoj školskoj godini na školskim takmičenjima osvojili zapažene rezultate. Ove godine smo imali učenike osnovne škole, srednjih škola i umjetničke škole. Naravno da je to, pored te nagrade, njima i poticaj za daljnji rad, a jednako tako i dobar primjer drugima da rad se uoči, da je rad neko zapazio i da se isplati biti vredan, jer to će imati i svoju valorizaciju. Još nekoliko aktivnosti. Od drugih aktivnosti trebamo reći da veća, a ono što im je u stvari i osnovna nadležnost, a to je praćenje događaja u prostoru i javno reagovanje na sve događaje koji bi eventualno bili značajni, odnosno koji bi bili značajni za odnos većinskog i manjinskog naroda. Naravno da to onda se reflektira kroz odnose sa lokalnom vlasti i za sada smo uglavnom uspijevali da sve događaje koje bi eventualno mogli biti problem u smislu pogoršanja neke društvene klime, da preveniramo i da na vrijeme se postavimo na koliko toliko adekvatan način. Druga stvar je što svake godine posvećujemo značajnu pažnju i njegovanju kulturnog identiteta. To se radi kako kroz organizacije srpske zajednice koje djeluju na području grada Belog Manastira, jednako tako i kroz veće. Mi kao veće, između ostaloga, imamo zadatak, pored obaveza, odnosno nadležnosti u lokalnoj samoupravi i regionalnoj, jednako tako i unutar srpske zajednice. Ta uloga je pre svega koordinativna i naravno podstičemo druge organizacije na saradnju kako bismo što kvalitetnije programe realizovali kroz našu zajednicu. Mi u okviru zajednice, srpske zajednice na području grada Belog Manastira, još djeluju Srpsko kulturno društvo Prosvjeta, zatim organizacija djece i roditelja Pčelice. Ta organizacija okuplja djecu koja su praktično do vrtićkog uzrasta. Zatim imamo dve organizacije žena koje su aktivne. Jedna organizacija je Dukat, a druga je organizacija Srpsko kolo, koje je kolo srpskih sestara, odnosno koje je vezano za Srpsku pravoslavnu crkvu i aktivnosti oko crkve. Naravno, tu je vijeće, zatim tu je ono što i u smislu identiteta je u stvari najinteresantnije i najbolje rezultate možda postiže, a to je Srpsko kulturno društvo Jovan Lazić. Naravno, srpska zajednica i na nacionalnom, a i na lokalnom nivou je i stranački organizovana kroz SDSS, pa tako da i u Belom Manastiru djeluje i organizacija SDSS-a i to je otprilika slika organizovanosti srpske zajednice na području grada.
Znači, jedan dio aktivnosti kada je u pitanju njegovanje identiteta se provodi kroz organizacije, a onaj dio koji organizuje veće, to je, evo, kao što smo na početku i rekao, prvenstveno rad sa mladima. Mi organizujemo nekoliko aktivnosti. Svake godine tematski organizujemo izlete u Maticu, gde, ovisno o gradu u kojem se nalazimo, posjećujemo institucije od nacionalnog značaja. Prošle godine smo bili u Beogradu, gde smo obišli nekoliko takvih institucija, od Skupštine, kompleksa dvorova, muzeja, odnosno Hrama Svetog Save. Ove godine smo bili u Novom Sadu, posjetili Maticu Srpsku, biblioteku Matice, galeriju i ovaj vrlo interesantan program koji je u okviru tih institucija ostvaren, bio je posebno interesantan mladima, pa smo čak i van predloženog vremena, odnosno predviđenog, se zadržali, jer je ovaj dojam kod mladih upravo bio i onakav kako smo mi očekivali da će to biti nešto što će pobuditi njihovo interesovanje, jer se s tim ne sreću svaki dan. Zatim, grad Beli Manastir, odnosno Vijeće Srpske nacionalne manjine u gradu Belom Manastiru, jedino učestvuje u krosu RTS-a, krosu Radio Televizije Srbije, koji se organizuje već nekih 30 i nešto godina. Taj kros je prvenstveno bio pokrenut na području Srbije, međutim, od pre 10 godina se organizuje i u drugim državama gdje pripadnici srpske zajednice, odnosno Srbi, žive, pa tako po prvi puta 2011. godine smo mi imali kros na području grada Belog Manastira i jedini smo u Hrvatskoj koji je jedino vijeće srpske nacionalne manjine, odnosno srpska zajednica koja taj kros organizuje. Sam kros je značajan jer okupi veliki broj mladih, tu se druže i roditelji zajedno sa njima, ali je također značajan i po tome što kao rezultat krosa bude odlazak mladih, odnosno učesnika krosa u kamp RTS-a u dijaspori. Kamp se organizuje svake godine na području Srbije u jednom gradu. Tamo se okupe upravo iz tih država gdje se sve kros organizuje izvan Srbije, a to bude svake godine 10 do 15 država, budu učesnici tih kroseva i naravno da tu dolazi do upoznavanja širokog broja mladih, a posebno zbog toga što ponekad se desi da čak neki i ne govore srpski jezik i upravo im je to prilika da u tom okruženju utvrde, odnosno kvalitetnije to savladaju. Koliko trenutno brojite pripadnika srpske nacionalne manjine ovdje u gradu? Srpska nacionalna manjina, kao i većina na području grada Belog Manastira, osjeća sve ove ekonomske i sve ostale teškoće i naravno da i sa područja grada Belog Manastira značajan broj ljudi je otišao za rješavanjem egzistencije u neke druge prostore države. Pa se to naravno reflektuje i na srpsku zajednicu. Ono što prema popisu, kako brojke govore, srpska zajednica na području grada prema popisu iz 2011. ima 2572 pripadnika, što znači da nekih je 25% u odnosu na ukupan broj stanovnika na području grada Belog Manastira. Svakako je za pohvaliti što se srpska nacionalna manjina u Belom Manastiru toliko zalaže za mlade, njihovi ciljevi usmjereni su k njima, kako bi nastavili čuvati kulturna i tradicionalna bogatstva svog naroda. U Belom Manastiru cijeli studeni u znaku je Dana grada, odnosno tamošnjeg zaštitnika Svetog Martina, povodom kojeg je održana i svečana sjednica gradskog vijeća. Tijekom svečane sjednice uručene su i povelje grada Belog Manastira i plakete zaslužnim građanima. Beli Manastir, jedini grad u Baranji, svojim građanima, ali i gostima u studenom, nudi prigodne sadržaje u susret obilježavanju Dana grada, koji je kulminirao svečanom sjednicom gradskog vijeća. Svojim sugrađankama i sugrađanima bih čestitao ovaj Dan grada, Dan Svetog Martina, našeg zaštitnika, biskupa. I drago mi je da smo danas, evo prije ove sjednice gradskog vijeća koja će biti za par minuta, obilježili cijelo prijepodne razno raznim manifestacijama, od polaganja vijenaca do svete mise i svega onoga, otvaranje jedne nove info točke u gradu Belom Manastiru.
jedan lijepi prijepodnevni susret s građanima ovdje na gradskom trgu, OPG-ovcima. To ćemo sve završiti evo, na svečanoj sjednici dodjelom povelja grada Belog Manastira i plaketa zaslužnim građanima. Baranja i Beli Manastir su posebna cjelina u pozitivnom smislu, područje s jakim turističkim adutima, a njegovoj daljnjoj afirmaciji koordiniranim će radom nastojati pridonijeti novim uspjesima i županija i gradska uprava. Grad Beli Manastir i Baranja su ipak jedna zasebna cjelina u pozitivnom narodnom smislu kad govorimo o Osječko-baranjskoj županiji. Zašto u pozitivnom smislu? Zato što upravo Baranja je na ovim zadnjim Hrvatskim danima turizma osvojila nagradu, ono o čemu sam ja bio puno puta govorio i naglašavao potencijal Baranje upravo u kontinentalnom ruralnom turizmu. Upravo smo dobili potvrdu sa nacionalne razine da upravo to je. U budućnosti će Baranja zajedno s Belim Manastirom biti perjanica ili kraljica kontinentalnog turizma u Hrvatskoj. Zato je vrlo bitno da jedini grad na području Baranje bude proaktivan, bude jak, bude snažan, što ima sa novim gradonačelnikom svakako. Jer samo u ovih 4-5 mjeseci koliko se obnaša dužnost nove gradske uprave i napravljeno za čak 3,5 milijuna kuna infrastrukturnih projekata. Županija naravno stoji iza svake općine, iza svakog grada, tako i iza svih oni koji žive ovdje u Baranji i u Belom Manastiru i želimo i nadamo se da će Beli Manastir i Baranja u budućnosti dočekati bolje i svjetlije dane. Gradonačelnik, ponosan svojim sugrađanima, dodijelio je i povelje grada Belog Manastira, među mnogima povelju je dobila i folklorna skupina Talička Mađarskog kulturnog društva Pelmonoštor. Büszkék vagyunk erre az elismerésre, az biztos. Örülünk neki. Végre a város rálátott arra, hogy mi a néptánc csoporton keresztül képviseljük a várost. Különböző nemzetközi fesztiválokra szoktunk eljutni, és akkor persze, hát örül az ember. Hány tagja van jelen pillanat a táncsoportnak? Per pillanat úgy számolunk, hogy 30 taggal dolgozunk. Évek során összejöttünk egy tambora zenekarra a Vajdaságból, Csanta Vérű, akik rendszeresen kísérnek minket, úgyhogy mikor megyünk turnéhozni, akkor 30 és 40 között szoktunk elmenni. Lengyelországban is külön elismerésben részesültetek. Igen, tavaly egy nemzetközi néptánc fesztivál keretén ilyen versenytípuson a 28 táncsoport, vagyis 11 országból mi vittük el az első helyezetet, vagyis a Grand Prix helyezetet. Putnici namjernici ili oni slučajni pozivaju se zadržati bar nakratko u glavnom gradu Baranje, upoznati ga pobliže kroz kulturna i tradicionalna zbivanja ili gostoprimstvo tamošnjih mještana po kojemu je nadaleko poznat. Hvala što ste i danas bili naši gledatelji. Do sljedećeg susreta pozdravlja vas ekipa Etnikuma. Ostanite uz Osječku televiziju.